Otkrivanjem spomenika sestri milosrdnici Bogoljubi Luciji Jazvo u Livanjskom središnjem gradskom parku svečano je obilježeno 150 godina od dolaska sestara milosrdnica u Livno. Središnji dio proslave obilježavanja 150 godina od dolaska u Livno sestara milosrdnica bilo je otkrivanje spomenika sa likom livenske sestre milosrdnice Bogoljube Lucije Jazvo u središnjem gradskom parku. Sestra Bogoljuba Jazvo, rođena 1897. godine krsnog imena Lucija, bila je ravnateljica bolnice sestara milosrdnica u Zagrebu u vrijeme Drugog svjetskog rata. Sestra Jazvo nije birala koga u bolnici spašava, pa je zagrebačka bolnica sestara milosrdnica bila određeni europski fenomen u mračno doba Drugog svjetskog rata. Velika osoba. Osoba koja je za vrijeme Drugog svjetskog rata kao ravnateljica bolnice sestara milosrdnica u Zagrebu držala u bolnici, liječila i spasila preko 300 Židova. Kad analiziramo taj broj, onda vidimo da u Europi takve ženske osobe nije bilo. Kad uzmemo broj, onda ona dolazi na petom mjestu po broju spašenih Židova u Drugom svjetskom ratu. U lipnju 1945. godine komunistička tajna policija odvela je sestru Bogoljubu u zatvor, a kada je nakon 4 dana puštena, shvatila da joj je život u opasnosti i da mora pobjeći. Tajna policija ponovno je došla po nju, no ona je već bila prebačena u Rim, odakle je 3 godine poslije otputovala u Argentinu iz koje se više nikad nije vratila. Ona je bila herojska žena koja nije mislila kako će biti meni, nego kako pomoći drugima. Tako, ona je zaslužila ovaj spomenik i ovu ljubav njenoga naroda. Jako mi je drago da sam barem dijelić pridonijela tome, jer nije se o njoj znalo. Livno se sestri Bogoljubi Jazvo odužilo spomenikom koji simbolizira herojska djela sestre Jazvo, ali i časnu 150 godina dugu službu sestara milosrdnica u Livnu. Teška vremena rađaju hrabre ljude, ona je u tom Drugom svjetskom ratu spašavala ljude, pokazala svoju humanost, hrabrost i mudrost. I evo, Livnjaci su u velikom broju danas popratili i svečanu misu, odnosno misu zahvalnicu, svečanu akademiju i otkrivanje spomenika Bogoljubi Jazvo i sestrama milosrdnicama ovdje u gradskom parku. I sigurno u budućem periodu je razmišljanje da jedan dio bilo ulica, šetnica ili čak most prema bolnici dobije naziv prema našoj Livanjki, sestri Bogoljubi Jazvo.